Danas slavimo prvu nedjelju Korizme, u kojoj na poseban način vidimo kako je Sotona otac laži i manipulacije koji čovjeka želi odvratiti na krivi put i izvrnuti mu sliku postojeće stvarnosti kakva jest u Božjem naumu. Vidimo u knjizi Postanka da Sotona, koji je predstavljen u obličju zmije, koji su neki poganski narodi smatrali kao božanstvo, i baš zato je ona prikazana kao simbol zla, jedne inteligencije velike, ali koja je zapravo lukava na negativan način i želi čovjeka zavesti. I na koji način ga zavodi? Ona govori prvim ljudima: bit ćete kao bogovi. Govorim ono što oni već jesu. Oni jesu stvoreni na sliku Božju. I oni to zaboravljaju, nisu zahvalni na tome, toga nisu ni svjesni, i onda im to zmija obećava: bit ćete kao bogovi. Obećaje im dakle nešto što već imaju, a zaboravili su. To nije biti kao Bog u negativnom smislu. Biti ono što Sotona hoće, biti na mjestu Boga, biti umjesto Boga, nego biti njegova slika, biti poput njega, biti uistinu sličan Bogu, kao Bog. To čovjek i je, ali je to, povjerovavši Sotoni, odvojivši se od Boga, pokvario, i zato je Bog učinio taj zahvat svoje ljubavi u Isusu Kristu, koji je novi Adam, da bi popravio ovo što je prvi Adam pokvario. I u Kristu nam je otvorena ta nova mogućnost da nas Bog ponovo posveti i da ta slika Božja u nama ponovo zablista u svim onim dušama koje će se pokloniti Bogu, koje će se pokloniti Isusu Kristu, staviti ga na prvo mjesto u svom životu i dopustiti mu da Krist popravi situaciju. I da ponovno postanemo svjesni da jesmo kao Bog, slični njemu, ne umjesto njega. Ponavljam, Sotona želi biti umjesto njega i tu je važno stablo spoznaje dobra i zla. To nije stablo da bismo mi znali u svoje savjesti što je dobro, što ne. To je čovjek znao i bez toga. Nego ovdje se stablo spoznaje dobra i zla odnosi upravo na to da ti određuješ što je dobro, a što je zlo. I to je biti kao Bog u negativnom smislu riječi. Umjesto njega određivati što je dobro, a što nije dobro. I to je vidljivo na ljudskoj povijesti, nažalost, previše puta. Kad si je čovjek i ljudski zakonodavac uzeo za pravo određivati što je dobro, što je zlo, ne poštujući božanski i prirodni zakon. I ne poštujući na kraju krajeva ljudsko dostojanstvo, ljudski život. Ovih dana smo imali prilike u Hrvatskoj vidjeti proglašenje ustavnim zakona koji gazi ljudski život, ljudsko dostojanstvo. A ljudi će ga napraviti, reći će da može proći, da je ustavan. To je ta sotonska logika koja želi određivati što je dobro, što je loše, neovisno o Bogu i na drugačiji način. I koja te tjera da se pokloniš tomu i bit će ti dobro. Koliki su režimi tjerali ljude da im se poklone? Uđi u partiju, bit će ti sve riješeno. Nećeš se pokloniti. I bit će ti teško možda u tom trenutku ovdje na zemlji. Imat ćeš teži put, ali bit ćeš sa Bogom. I da će ti Bog snagu. Tako je to bilo u ljudskoj povijesti. I to je biti kao Bog umjesto Boga na negativan način. A biti kao Bog na pozitivan način, to je ono što nam je svima dano. A toga nismo svjesni. A to ćemo najbolje prepoznati ako se povučemo poput Isusa, kojega Duh Božji odvodi u pustinju i iskušava, odnosno Bog dopušta kušnju, jer u toj kušnji mu se možemo još više približiti, možemo se još više propitati o našemu poslanju, što nam je činiti i slično. Dakle, povucimo se i mi u pustinju, da nas u toj pustinji Bog oslobodi od svega suvišnoga, jer u pustinji čovjek neće previše se opterećivati nečim nebitnim, nego tamo je doslovno ovisanje o Božjoj providnosti
jer nema ni hrane, ni vode dovoljno i ovisan je o Bogu. I samo na onom bitnom razmišlja. Znači, neće ga sada zavoditi stotine stvari koje su možda i nebitne, nego tamo je na neki način zaštićen od tog izobilja kojemu može zatvoriti oči i fokusira ga na ono bitno. I Isus upravo u pustinji prepoznaje Božju volju za njega i njegovo poslanje kojim će spasiti čovječanstvo. I svjestan je da njegovo poslanje neće biti takvo da se pokloni Sotoni i da će biti ono što ljudi očekuju. Da će on moći svima pomoći, da će on biti jedan Mesija koji će udovoljavati ljudima na njihovim potrebama i željama, koji će osloboditi Izraelce od Rimljana i slično. Neće. I to uvijek ljudima hoće tako nekada. Znači, Izraelci hoće slobodu od Rimljana, misle time će sve riješiti, bit će dobro. Neće biti. Srce će im ostati jednako zarobljeno grijehom. Isus je došao da im da slobodu od grijeha, ne od Rimljana. Koji god je tamo narod bio i došao kasnije da je država slobodna, da nije slobodna, nebitno je ako srce nije slobodno. Isus je došao sloboditi prvenstveno srce i to je znao da mora podnijeti žrtvu da bi tu našu krivicu uzeo na sebe i nas oslobodio. Ono što je prvi Adam pokvario, on će popraviti. I svjestan je da će to biti i put križa. A Sotona mu govori, nemoj križ. Evo ti, šta će se mučiti? Pretvori si ovo kamenje u hranu. Pokloni se meni, sve ćeš imati. Pokaži ljudima da te Bog čuje, da si Bogu važan, da te on uslišava, da možeš činiti njegovom snagom što te je volja. Ali Isus odbija, odlazi Sotonu. Isto kaže i Petru. Kada Sotona preko Petra ga iskušava, jer Petar opet gleda tu neku lakšu logiku i kaže, pa ne možeš ti na križ, Gospodine, pa kako ćeš ti, to ne može. Nosi se od mene, Sotona. Na pameti ti ono što je ljudsko i taj laganiji put, a ne vidiš ovaj dublji Božji naum u svemu tomu i ne vidiš logiku križa i ljubavi. Ali evo, draga braćo i sestre, neka nam ovo današnje čitanje Svetoga Evanđelja pomogne da se stvarno povučemo u jednu pustinju, da i nas Duh povede u pustinju i da u toj pustinji uistinu susretnemo Boga i sve ono što je bitno i da prepoznamo što Bog hoće od nas u našem životu, što je njegova volja za nas, što trebamo raditi, na koji način živjeti svoje kršćansko poslanje u svojoj obitelji, na svome poslu, bilo gdje god jesam, mogu biti sa Isusom i prepoznajmo to i prikažemo, evo, sve svoje prijatelje, neprijatelje, sve stavimo u Božje ruke, da budemo slobodni od bilo kakve mržnje i uistinu ukorijenjeni u Božju volju i svjesni toga da jesmo njegova slika, da jesmo kao Bog na taj pozitivan način. A po Isusu Kristu postajemo njegovi sinovi, njegove kćeri, dionici božanske naravi. Samo to je kršćanstvo. Sve ostalo su ljudski pokušaj da budeš dobar, da se svidiš drugima, da se svidiš Bogu i slično, ali to je sve vrlo slabo ukoliko srce nije u istinu Bogu otvoreno i svjesno da jest njegova slika i da se onda Bog po toj osobi proslavlja. Tako neka bude. Amen.